Jedna od mnogih demografskih mjera koje provodi općina Nedelišće je podjela bonova u iznosu od 1000 kuna koje su dobili roditelji djece rođene u ovoj godini. Iznos od 1000 kuna u obliku bona za trgovinu s dječjim potrepštinama roditeljima je uručio načelnik Nikola Novak, koji je tom prilikom istaknuo kako iznosi možda i nisu veliki, no svakako su značajna pomoć obiteljima koji su dobili prinovu. 26 obitelji dobilo je poklon bonove koje su primili u multimedijalnom prostoru dvorane Mesap. Ovo je jedna nova pomoć koju općina Nedelišće dodjeljuje, znači od ove godine prvi puta, to jest ovo nam je druga podjela. Odlučili smo da damo jednu pomoć, znamo da nije to neka demografska mjera velika, ali poklon bonova u vrijednosti 1000 kuna sigurno će pomoći svima onima koji su ove godine dobili prinove u svoje obitelji. Poklon bonovi koji se mogu koristiti za dječje potrepštine, znači isključivo za tu svrhu, i evo pred nekih 6 mjeseci je bilo 25 obitelji koje se prijavilo, sad ih isto otprilike 25. Inače se na području naše općine rađa više djece, protekle godine 150 djece se općina rađalo, ali vjerojatno ne zadovoljavaju svi uvjete, znači da žive barem godinu dana na području općine, pa ćemo evo na sjednici općinskog vijeća koja se održava u četvrtak odluku malo izmijeniti, to jest omogućiti da i nakon rođenja djeteta i prijave se može taj poklon boni ostvariti, tako da niko neće ostati zakinut. Pored darivanja novorođenčadi, načelnik je naglasio kako se na području općine provodi i niz drugih demografskih mjera koje će svakako pozitivno utjecati na demografsku sliku općine, neupitno sve bolju u proteklih nekoliko godina. Ovo nije jedina, da kažem, demografska mjera, nego imali smo evo i povećanje sufinanciranja za dječje vrtiće, što smo napravili evo pred nekih mjesec dana. Povećanje je sa 600 kuna povećano na 1000 za prvo dijete, sa 900 na 1300 za drugo dijete, to jest sa 1200 na 1500 za treće dijete, znači za sve i one koji su polaznici našeg dječjeg vrtića Zvončić, ali i za sve one koji to nisu, dok je iznos za jaslice još 30 eura veći, znači u eurima su to iznosi od 130, 170 i 200 eura, to je za jaslice 160, 200, 230 eura. Uz to i ove sve nekakve možda manje investicije, primjerice izgradnja 3 novih dječjih igrališta koje u toku od prvog sljedeće godine, naravno u sufinanciranje države, sva djeca će imati besplatan obrok u školi. Isto tako provodimo projekt produženog boravka u našem dječjem vrtiću, dakle djeca mogu biti i u popodnevnoj smjeni u vrtiću. Zatim idemo u izgradnju novog dječjeg vrtića koje kreće sredinom sljedeće godine u sufinanciranje Ministarstva znanosti i obrazovanja. Povećane su stipendije, ulaže se i u mnoge druge projekte, tako da evo, nadam se da će sve naše mlade obitelji zadovoljne. Uz iskrene čestitke za rođenje djeteta, načelnik Novak okupljenim roditeljima poželio i sve najbolje povodom nadolazećih blagdana.